Nekoliko vas je pitalo da pojasnim gdje je točno točka protiv bolova, glavobolje, zubobolje ili ako negdje na pijesku stanete na ribu pauka. Dakle, linija kažiprsta, linija palca od spoja, malo na unutra, na mišić. Vidite, ovdje sam probao snimiti malo prije pa je ostalo. Ovo je jača točka, ovo je uz kost, uz udubinu. A tradicionalna točka je ovdje u sredini. Probate malo naprijed nazad, osjetit ćete jedan valjkasti mišić i kada stisnete odozdol, naravno moram pružiti kontru, uštipnem sa kažiprstom između kažprsta i palca, pritisnem i sada boli ovdje, a zbog posebnog mjesta u mozgu manje boli drugdje. Probajte.